predsjednik Republike predstavlja i zastupa Hrvatsku u zemlji i inozemstvu. Predsjednik Republike je u proteklih 5 godina taj posao napravio odlično. Ne zato što je bio rutiner u vanjskoj politici, nego zato što je otvarao neke tabu teme, neka bolna mjesta i Hrvatske novije i starije povijesti, ali jednako tako otvarao je mogućnosti drugima da u razgovoru sa Hrvatskom, razgovarajući sa njezinim predsjednikom, razgovaraju o nekim traumatičnim mjestima koji Hrvatsku noviju povijest povezuju sa nama susjednim zemljama, pogotovo kad je riječ o Bosni i Hercegovini, pamtimo njegov odlazak i u Ahmiće, pamtimo njegov govor i u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine u Sarajevu, ali jednako tako pamtimo i dolazak bivšeg srbijanskog predsjednika Borisa Tadića na Ovčaru. Rekli, ne smijem reći da je teško pitanje. Meni je odgovor lagan, a nadam se da će biti i glasačima. Naime, prvo smatram da sam svoja važna, najvažnija obećanja iz unutarnje politike, vanjske politike, posebice iz ovih izvornih nadležnosti predsjednika, ispunio. Govorio sam o članstvu u EU, naravno nije to samo moj doprinos, daleko od toga. Predsjednik ima takvu poziciju, ako nema suradnju i animaciju, ostali koji su relevantni u državi neće sam napraviti rezultat ili vrlo teško. Dakle, hvala svima s kojima sam surađivao. Dakle, Evropska unija, poboljšani odnosi sa susjedima, reforme u obrambenom i sigurnosnom sustavu, unatoč toga što je besparica i nemamo novaca, barem još nemamo za sofisticirane avione, rakete i čuda. Ali smo novi sustav uspostavili, racionalizirali ga, podigli kvalitetu obrazovanja i konačno Hrvatska ovih 5 godina bila stabilna i sigurna zemlja. Potrebno je promijeniti, zaista je potrebno promijeniti temelje na kojima funkcionira današnja zemlja. Ne zato što je možda ustav koji danas imamo bio loš. On je bio jedan odličan ustav temeljem kojeg smo sagradili našu državu, izborili neovisnost, ali je prošlo evo više od 20 godina. Puno toga se dogodilo i ono što je nekad bio odličan pravni okvir za razvoj demokracije, za razvoj države, danas se pokazuje u izvjesnoj mjeri i kao kočnica. Dakle, s poštovanjem govorimo o dosadašnjem ustavu, odigrao je veliku ulogu, ali mi smo baš činjenicom ulaska u Europsku uniju došli u situaciju da od zemlje koja je bila tranzicijska uđemo u posttranzicijski period. Posttranzicijski period traži novi okvir i zato i govorimo ne po onom kriteriju promjene sustava cijeloga, nego po kriteriju iz tranzicijske zemlje u posttranzicijsku državu, da Hrvatska treba biti druga republika.